Svetoga Duha, nakon što smo nedavno vidjeli snimku iz mrtvačnice bolnice Sveti Duh, ja ću vas to podsjetiti, to je bilo upravo na sjednici Gradske skupštine Grada Zagreba, to je bilo upravo nakon izglasavanja ravnateljice kliničke bolnice Sveti Duh Ane Marije Šimundić za nagradu Grada Zagreba. Ja ću vas podsjetiti, Ana Marija Šimundić će kao pod navodnicima izrazito istaknuta građanka Grada Zagreba za svoj, ponovno ću reći pod navodnicima, odličan rad u kliničkoj bolnici Sveti Duh, dobiti veliko priznanje, nagrada Grada Zagreba, a uz to veliko priznanje ona će dobiti i izdašnu financijsku nagradu koja iznosi po starome 50.000 kuna, a po novome to vam je 6.600 eura. Zaklada se zemlja raju da se sve tajne odaju odmah na toj sjednici, odnosno dan poslije, ali na sjednici je plasirana informacija kako sve ono što se na onim snimkama vidjelo na Svetome Duhu je podmetnuto, odnosno kako je netko, kod koga je i podnesena anonimna kaznena prijava, vadio tijela iz hladnjaka na Svetome Duhu, slagao ih na pod mrtvačnicu na Svetome Duhu, a sve sa jednom jedinom namjernom, a to je da bi napropastio kako ravnateljici kliničke bolnice Sveti Duh, pa tako i Tomislavu Tomaševiću, gradonačelniku, reći ću bolje, trenutnom gradonačelniku Grada Zagreba. Ono što smo kasnije vidjeli da nikakve urote nema, da su ta tijela uistinu bila na podu kliničke bolnice Sveti Duh, da se to u kliničkoj bolnici Sveti Duh uistinu i dešavalo, a što je Ana Marija Šimundić nakon pritiska medija, ja bi još jednom zahvalio medijima, što su ovo jako, jako kvalitetno i dobro popratili ovu jednu izrazito bitnu temu. Dakle, što je nakon pritiska javnosti sama Ana Marija Šimundić i priznala. Međutim, onda su krenula izmotavanja. Pod broj 1, prvo izmotavanje kako o ničemu ništa nije znala, odnosno kako o ničemu nije bila obaviještena, nakon što smo sad rekli, ponovit ću, kako su snimke autentične. Nakon toga, ako me dobro sjećanje služi, u četvrtak u medijima izlazi dopis u kojem se jasno vidi da je famozno 28. srpnja 2022. godine Ana Marija Šimundić o svemu bila detaljno i iscrpno obaviještena i u pročelnik Zavoda za patologiju i patologiju, profesor dr. Knežević, jasno upozorava kako u određenim trenucima i određenim situacijama, kad je broj preminulih prevelik, odnosno kad se hladnjaci zbog poremećaja u odvozu pokojnika adekvatno ne prazne, da dolaze u situaciju da su premašeni i kapaciteti obdukcijskih stolova, da su premašeni i kapaciteti kolica i da u određenim trenucima su prisiljeni pokojnike stavljati na pod. Šta je tada ravnateljica napravila? Ono što je ona nama rekla, ona se prošetala do mrtvačnice i nakon te svoje šetnje revolucionarno zaključila kako u tom trenutku nikakvog problema nema, pa valjda tog problema i neće biti u buduće. Onda nakon što je taj zapis, odnosno taj dopis ugledao svjetlo dana, ravnateljica je dala izvanredne otkaze kako predstojniku Zavoda za patologiju i citologiju, tako i pomoćnom obducentu. Kako je istrala ljagu sa svoga imena, našla je dvije žrtve, adekvatno ih žrtvovala i u stilu aktivističke politike mislila da je riješila problem. Ravnateljica Ana Marija Šimundić je toliko svjesno govorila neistine kroz ovih nekoliko dana, to je bilo toliko tiskovnih konferencija na tu temu, da bi se više tu ne može odrediti niti početak, niti kraj. Od toga da ona nakon što je dobila famozni dopis i ona sazvala sastanak sa djelatnicima zavoda itd. Uistinu smo zatečeni ovakvim manipulacijama u javnosti, uistinu smo zatečeni ovakvim obratima, oko da gledamo neku ženu bonda ili ne mogu su misliti. Dakle, tu je više teško uhvatiti početak i kraj. Mislimo da gospođa Šimundić misli da je velik broj građana Grada Zagreba toliko ograničen, pa da misli da je se može podmetnuti nešto što je u potpunosti neobranjeno. Po te građane Grada Zagreba smatram i vas
predstavnike medija. Svima je jasno da ovaj uistinu spektakl sa otkazima napravljen sa jednom svrhom. Da nikome više nikada ne bi palo na pamet da ukazuje na bilo kakve nepravilnosti u kliničkoj bolnici Sveti Duh. Još jedan puta naglašavamo, Ana Marija Šindirić može biti jako dobra znanstvenica, a biti jako dobar znanstvenik ne znači i da si dobar menadžer. Jer dobar menadžer rješava probleme, a ne daje otkaze svojim najbližim suradnicima. Upravo bilo slušati interpretacije Ane Marije Šimunić o tome što znači njena odgovornost, što znači stil njenog upravljanja, odnosno do koje razine ide njena odgovornost, a od koje razine počinje odgovornost njenih podčinjenih. Jasno vam je da je ta ljestvica odgovornosti njenih podčinjenih postavljena izrazito